Dobar dan svima. Za koji dan raspustit će se Hrvatski sabor, za malo više od koji dan raspisati, odnosno održati izbori. IDS je naravno za njih spreman i uz podršku naših građana i naravno naših koalicijskih partnera iz Fokusa reformista i PGS-a želimo i vjerujem da ćemo promijeniti i učiniti Hrvatsku boljom. To je vrijeme za onu potpunu transparentnost, za jednu uređenu, normalnu Hrvatsku gdje političari i državni odvjetnici nisu medijske zvijezde. I vrijeme je da se na primjeru ne samo Istre nego i ostalih razvijenih sredina koje predstavljaju i stranke koje smo zajedno u koaliciji pokrene Hrvatska na tim primjerima, jer to su one sredine u kojoj mladi i mlade obitelji i mladi dolaze, a ne iz kojih iseljavaju. I mislim i znam da iz naših primjera, iz naših iskustva možemo pomoći ovoj zemlji. I vrijeme je da Hrvatska bude poput ostalih visoko razvijenih zemalja Europe, a to znači već kao papagaji ponavljamo visoko decentralizirana država s više sredstava ali ovlasti općinama, gradovima i županijama. I ono što se nije još od onog Ustava od 2000. Nikad implementiralo do kraja, a to je potpuna ovlast u samoupravnim područjima regionalnih uprava u zdravstvu, obrazovanju, socijalnim politikama, prometu itd. Tražimo da nam se daju novi alati, dakle, da bismo Hrvatsku napravili još boljom za život naših građana, i to je ona Hrvatska u kojoj se živi i radi transparentno. Znate, gradovi i općine u kojima upravlja IDS ima potpuno visoko transparentne proračune. Sanjam i želim da tako izgledaju sve lokalne samouprave u Hrvatskoj. Želimo Hrvatsku u kojoj se plaćaju računi, u kojoj se plaćaju porezi, ali i pune plaće radnici. I naravno da smo mi ponosni na turizam, pogotovo koji dolazimo iz područja u kojima je IDS, ali turizam nije jedina grana gospodarstva. Treba širiti različite grane gospodarstva i cilj nam je da naši mladi nakon obrazovanja ostanu u Hrvatskoj. Ne samo zbog turizma, nego i zbog svega ostalog. Bez inženjera, bez obrtnika, bez majstora, ova zemlja ne može naprijed. I naravno za kraj, ipak smo i regionalna stranka, kao dio ove koalicije, borit ćemo se da naša Istra i naš Kvarner čuvaju svoj regionalni identitet. To činimo već 32 godine, to ćemo činiti i u sljedećem sazivu.